5 kalendarskih godina, a 6 ljeta, mi spadamo u fekalnom smradu. Ne možemo otvoriti prozore. Znači, puno ljudi ide cestom, Vrtoši, Pazin, ide autobus svakodnevno po školsku djecu. Opasna je ta cesta. Nesiguran je ulaz u samu ulicu. Znači, skretanje u ulicu je napravljeno posred zavoja. Da nam daju odgovor, kad ćemo mi dobiti konačno tu kanalizaciju, jer dok ne dobijemo kanalizaciju, mi ćemo dobiti cestu. Već 7 dana kanalizacija ide u jamu. Kao organizacija civilnog društva koja se dugi niz godina bavi dobrim upravljanjem, željeli smo se malo pozabaviti i sudjelovanjem građana u oblikovanju lokalnog proračuna. Stoga smo se obratili gradu s kojim smo već imali dobru suradnju i kojeg smo smatrali dovoljno otvorenim za takvu vrstu inovacije u hrvatskim okvirima. Pristali smo zato što smo željeli na jedan transparentan i otvoren način građanima grada Pazina predočiti proračun, secirati ga, doslovce. Ali bi volio da me neko čuje i da dođe do tih promjena iz sigurnosnih razloga, ništa drugo. Projekt smo smatrali važnim predstaviti svim važnim akterima radi dobivanja podrške. Stoga smo na početku projekt predstavili osoblju grada Pazina, zatim predsjednicima mjesnih odbora, a potom i ostalim akterima u gradu Pazinu, javnim institucijama, medijima, organizacijama civilnog društva. Na kraju, naravno, projekt je predstavljen javnosti. Građane smo pozvali da prijave komunalne akcije sa svojih područja. Te smo isto tako najavili da će imati i sektorske javne rasprave i rasprave po mjesnim odborima na jesen. Ujedno smo predstavili i edukativne materijale i komunikacijske alate namijenjene pazinskoj javnosti. Najprije je predstavljen i izrađen spot kojim smo najavili projekt, potom je edukativna brošura koja je opisivala cijeli tijek oblikovanja proračuna i poziv javnosti na uključivanje. Zatim web stranica na kojoj smo vizualizirali proračun za 2014. kako bismo pokazali što će biti sa proračunom za 2015. A na kraju tu je i forum na kojem smo očekivali i online raspravu. Dina već par li dolazi voda kompletno u selo i nosi, hoće nosioći prahih, ja tako znam donesu selo kamenje isto. Ja, ali još jedan put su presekli da ga nisu polimirke to u onu drvarnicu. Tako da slažem se i da se sanira i ove igralište i tako dalje u Zagrebačkoj. Međutim, tu koliko toliko igralište postoji, a mi ga gore nemamo. Prihod koji grad dobiva godišnje iz, po toj osnovi, 3 milijuna kuna. 5 milijuna se troši za osnovno državljanje grada kakve je danas. Na bazi pristiglih zahtjeva koji je bilo preko 100, razvrstili smo sve pristigle primjedbe zahtjeva građana u 3 velike skupine, znači u male komunalne akcije, velike komunalne akcije i redovito održavanje. Znači ono što smo smatrali da spada u nekakvo redovno održavanje grada, odmah smo proslijedili na rješavanje prema tvrtkama, komunalnom poduzetju ili firmama s kojima imamo ugovor. Velike komunalne akcije smo obradili, poslikali na terenu, napravili troškovnike, procijenili trošak, te također za male komunalne akcije kojih je bilo najviše. Sve smo to prezentirali na sastancima u mjesnim odborima, znači građanima, svima zainteresiranima, te su dobili povratnu informaciju. A za male komunalne akcije koji je bio i cilj su glasali na samim sastancima. Velikom većinom glasova na javnoj raspravi i tribini za podružnju mjesnog odbrolitar izabrana komunalna akcija broj 1, postavljanje sanitarnog kontejnera. I sve je to uvršteno u proračun za 2015. godinu i tada sve to skupa realizirati u prvoj polovici godine. Nam je prioritet jedno 150 metri iz sela do vrh sela, da se buri, da spriječi, da ne teče voda i da nam ne nosi kamenje. Da se stave dve klupe i da se jedna livada očisti. Da pače, sve je bilo dobro da se napravi.
ali mislim da smo izabrali neke akcije koje vrijede. Razina utjecanja na proračun bile su rasprave po sektorima. Održali smo rasprave na temu socijalne skrbi i zdravstva, gospodarstva i turizma, kulture i turizma, te odgoja, obrazovanja i sporta. A na zahtjev građana održana je i peta rasprava u potpunosti koja je bila posvećena sportu. Na njima su zapravo građani dobili kako financijski, tako i sadržajni uvid u stanje u proračunu, ali i konkretnom sektoru, te što se zapravo planira u sljedećoj godini, kako bi mogli informirano raspravljati. Potom ih se pozvalo na razmjenu mišljenja, da li ima neka potreba koja se nije našla u projekciji, misle li da negdje treba drugačije planirati. A osnovni cilj zapravo bio je prikupiti mišljenja zainteresirane stručne javnosti po pojedinim sektorima, te formulirati preporuke za izradu proračuna i projekcija. Ako se ne krene sa, recimo dalje, sa projektom Spicija, onda nećemo moći se uklopiti evropske ponude, nemamo projekta. To je stvaranje uvjeta zapravo za kvalitetni jednosmjenski rad, jer mi jesmo u jednoj smjeni, ali to nisu uvjeti kakve danas iziskuje suvremena škola. Neki dugoročni plan bi bio izgradnja novog vrtića negdje na području Starog Pazina ili onog dijela. Gradski odjel za gospodarstvo, financije i proračun. Prvi predlog proračuna za 2015. godinu zajedno sa projekcijama za 2016. i 2017. godinu uputio je gradonačelniku, nakon čega gradonačelnik prijedlog uputio gradskom vijeću na prvo čitanje. U materijalima ste dobili i zapisnike sa svih rasprava u mjesnim odborima i sa svih sektorskih rasprava, tako da evo, imate i vi na uvid što građani žele i koji su njihovi prioriteti. Prvog čitanja proračun se vratio građanima na raspravljanje. Tada su predstavnici grada predstavili ne samo proračun, nego i što se dogodilo sa svim onim prijedlozima građana sa sektorskih rasprava. Tako su građani dobili informaciju ne samo da su zapravo njihove odluke o komunalnim akcijama ušle u proračun, već su dobili i nešto širu informaciju o tome što se dogodilo sa svim njihovim drugim zahtjevima i prijedlozima. A svaka čast na trudu i to je prvi put da se tako predstavili cijeli proračun i stvarno je to full dobro. Ja se profesionalno bavim zaštitom i spašavanjem, nikad mi nije jasno zašto je 340.000 kuna na poziciji zaštite i spašavanja. Vi predviđate, možda sam površno iskalkulirao, rast prihoda od poreza na dohodak, što mi je malo čudno s obzirom na nove najave državne vlasti. Nakon rasprave zapisnik se je poslan vijećnicima i gradonačelniku grada Pazina na drugo čitanje proračuna, kad je proračun i usvojen. U konačnici pozivam vijećnike da ipak podrže ovaj proračun za 2015. godinu, da u biti zajedničkim promišljanjem, anketama i građana, ali i raspravama na gradskom vijeću odlučimo koji su to projekti. Da li je to autobusni kolodvor, da li je to nekakva druga zgrada, da li je to park. Znači 476.000 opći prihodi primici, konačni prijedlog proračuna grada Pazina za 2015. godinu i projekcije za 2016. i 2017. godinu. Tko je za? Suzdržani. Zadovoljni smo posvećenošću tribina, bilo je od 15 do 40 građana po tribini, što je ukupno oko 500 uključenih građana. Ako u odnosu, dakle, na punoljetne građane, to čini čak 6,8% punoljetnih građana. Naravno da je moglo i više, ali ono što je važno je da su zapravo sve tribine bile vrlo dinamične, da su bile konstruktivne, da su bile racionalne i nakon gotovo svake tribine osjećali smo zapravo vrlo visoku razinu zadovoljstva s poznajom da je građanima zapravo stalo do onoga što se događa u njihovom gradu i da prihvaćaju argumentirane objašnjenja. Procedure moraju postojati da bi se moglo odabrati šta će se napraviti u određenom vremenskom periodu za ograničeni iznos novaca koji stoji na raspolaganju. Ne može se igrati igrokaz sa veteranima mjesne samouprave i aktivnim građanima. Upravo stoga gradovi moraju pojačati svoju odgovornost, transparentnost i jednosmjernu i dvosmjernu komunikaciju. Drugim riječima, informacije koje daju moraju biti potpune, pravovremene i točne.
da se tako transparentno, javno obdanjuje proračun grada Pazina. I to je samo za pohvaliti. Na taj način smanjit će se frustracija građana koji ponekad nisu svjesni da se svi problemi ne mogu odjednom riješiti i zapravo ta eventualna negativna energija kanalizirat će se u pozitivnom smjeru. Izuzetno dobar projekt je po meni 3D net koji je dobro počeo, ali ima premalu podršku. Imamo sreću da smo u malom gradu, da se poznajemo i da radimo onako jedan drugome za neke programe usluge. Isto tako nije turistička manifestacija, no ujedno je kulturna manifestacija. Knjiga nije samo knjižena večer. Pazin je grad alternative. To je po meni točka. Na javnim raspravama spoznali smo da građani racionalno promišljaju o proračunskim sredstvima. Često su sami građani predstavnicima grada predlagali kako negdje uštediti, a pritome ipak zadovoljiti potrebu samih mještana. Također, ljutilo ih je ako su smatrali da se negdje sredstvima razbacuje. Da se riješi prostor pobočališta, onda ja mislim da bi to bilo racionalno i pametno upotrebljeno sredstvo. Mislim da isto tako 15.000 za jednu normalnu rekonstrukciju je previše. I vjerujem, kad bi se tražilo obrtnike iz ovog područja, da bi oni to napravili kvalitetno i za manju cijenu. Tu leži potencijal za bolje upravljanje gradovima i općinama, poslušati građane koji u njima žive. U više navrata na javnim savjetovanjima događale su se situacije snažnog iskazivanja solidarnosti među građanima, kada su građani koji su odustajali od vlastitih prijedloga i inicijativa, koliko god su im bili značajni, podržavali prijedloge drugih građana ili grupa građana koji su artikulirali racionalno i ili emotivno probleme s kojima se susreću. Mi ćemo poštiti u čekavodežu, samo nekako se počne tjela kapelica. Na ne rabi da se nije. Pa evo predlažem da se podrži još ovih 7, onda je to sve zajedno 13. Super. Jel tako? Jer mi već imamo. Jer je Zaklada za razvoj civilnog društva dala novac za to, pa bi onda mogli možda kvalitetnije urediti to igralište na Hrvatskom trgu i zaista ima puno djece sad na Duraju. Na isti način bilo je odlično zavidjeti situaciju u kojima su građani čiji su projekti, inicijative prošli na javnim savjetovanjima kroz glasanja, predlagali onima čiji projekti i inicijative nisu prošli da zajedno organiziraju radnu akciju ili zajedno pristupe rješavanju njihovog problema. Da se napravi jedna radna akcija, gdje će grad osigurati kamione i materijal, a međutim, s obzirom da kamione ne mogu po tim tjesnim putovima, da će dalje biti organizirano sa lokalnim mještanima da se to obavi s traktorom. Planova, investicijskih programa, za nabavku informatičke opreme. I ljudi bukiraju evo i 10. mjesec. Pazim je trenutno u overbookingu, isto tako, traži se ovih dana krevet više. Da, mi nalazimo na probleme što ne možemo naći, znači, zaposlenike za našu profesiju. Ako ćemo graditi inkubator, jer kad smo već blizu ostalih zona, pruge, ipsilon i tako dalje, mi smo u stvari i sad dužni završiti zone. Kako tako? Mi u gradskoj upravi imamo jedan pogled na cijelu tu priču, vi možda imate drugi i trebaju nam vaši inputi da mi zajedno dođemo do najboljeg rješenja. A vrijednost tih tribina nije samo glas građana, nego zapravo i povratna informacija gradske uprave prema građanima. Naime, na potpuno sve prijedloge građana se odgovorilo, pojasnilo, objasnilo se te prijedloge u smislu kakav je status tog prijedloga, koliko košta, da li ga je moguće ispuniti, na koji način i kako. Ono što smo mi stavili prosjek 20 milijardi kuna je jedna kombinirana igračka, znači tobogan ljuljačka, gledala sam po troškovniku, sa postavljanjem ako nije lokacija zahtjevna. Građane upoznali i približili im proračun, način na koji se proračun puni, način na koji se troši, dakle koja su to sredstva o kojima možemo raspravljati, koja su sredstva koja su već unaprijed predodređene za posebne namjene ili eventualno nekakve ugovorne obveze koje su preuzete iz prethodnih razdoblja. U toj mjeri Pazin proračun nije bio i edukativan projekt. Tamo prelazili i
imali smo strah doći do naših kuća i sad smo mi velika generacija, evo, ima nas tu i pokušavamo nešto napraviti za djecu koja je danas prolaza nuda, još uvijek je osjetljena. Uticaj građana na proračun bio je višestruk. Prvo, izglasali su 19 malih komunalnih akcija, upozorili su na probleme koje se tiču redovitog održavanja komunalne infrastrukture, koji su se počeli odmah i rješavati. Na raspravama po mjesnim odborima govorili su o velikim problemima koji spadaju u velike komunalne akcije, poput asfalta, rasvjete, mjesnog groblja, a na sektorskim raspravama dali su niz konstruktivnih prijedloga. On apeliram da se ugradi jedan dio za te najmlađe naše građane, jer oni imaju najveću potrebu da se li odgaja. Hvala lijepo. Druga stvar, po mene treba napraviti, ako vidim neka strategija, neku analizu, koliko djece se bave sportom u ovom gradu. Ne tišti ova reflektori koji svjetlju da tamo nema nikoga na igralištu. Oni su napraviti jednu analizu zajedno sa zajednicom, a da onda strategiju svi zajedno donesemo. No, važno je reći da je na tim raspravama, da su na tim raspravama građani donijeli i niz drugih zaključaka koji se ne tiču samo proračuna, nego se tiču i funkcioniranja mjesne samouprave. Tako su u nekoliko mjesnih odbora izglasali zaključak kako žele javne rasprave po pojedinim temama koje su iznimno važne za njihov život u određenom naselju. Svaki zapisnik i zaključak sa svih javnih rasprava objavili smo javno. Dio građana ne vjeruje u ovakve aktivnosti i zapravo su čekali da vide hoće li biti ikakvih promjena i isplatili se sudjelovati. Objasnite vi to, koliko smo mi tu potrošili za to da bismo u našem mjesnom odboru i sljedećih 12 napravili komunalnu akciju 25%. Ako se ovako što nastavi i sljedećih godina, vjerujemo da bi odaziv građana mogao biti veći. Projekt ćemo nastaviti dalje kroz proračun za 2016. godinu. Nadam se da će se uključiti i još jedinica lokalne samouprave. Nadam se da ćemo kroz ovakav pristup u budućnosti raspravljati i odlučivati ne samo o malim komunalnim akcijama, nego i o većim akcijama na području grada Pazina, a svakako ćemo ponuditi građanima na raspravu i projekte koje ćemo kandidirati prema fondovima Europske unije. Hvala vrijedno je ova akcija. Ja je podržavam, jer sad svako će moći priznati da je imao priliku da se upozna o svim problemima. Grad Pazin je ovim projektom visoko podignuo ljestvicu očekivanja građana u narednom periodu u smislu sudjelovanja građana u oblikovanju lokalnog proračuna. Vidjet ćemo kako će grad Pazin nastaviti provoditi ovu dobru praksu, a bit će zanimljivo pratiti koliko će se drugih općina i gradova u narednom periodu uključiti u ovakav model participativnog budžetiranja.